Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Not Ordinary podcasta. Pre sam početka možete se subscribe-ovati naš YouTube kanal, zapratiti na TikTok i Instagramu, predložiti nove goste, a današnji gost je iz svijeta bodybuildinga, Filip Dropulić. Pozdrav Filipe, kako si? Pozdrav tebi, evo, dobro sam. Vidim da imamo sličnih problema tokom snimanja sa A macama, mora malo, mora to malo, bez toga ne bi ali bilo to. da, malo da je drugačije. Sviđa mi se što si postavio kameru tačno iza svojih trofeja. Znaš šta, uvijek sam računao da ti trofeji ne služe ni za što kad su kući i ljudi ih obično spreme u podrum, a svaki taj trofej nosi svoju težinu, Da. svaki taj trofej ima iza sebe more mjeseci priprema, odricanja i zalaganja i da već služe za nešto, da ih pokažem šta sam radio unazad par godina, iako se tu ne vidi ni 50% toga, ali kao dobra je pozadina za ovakve stvari. Da. Ajde, pre samog početka podcasta, predstavljaj se našim ljudima, ko si, šta si, čime se baviš, odakle si, koliko imaš godina, onako ukratko od sebi. Baš sam nedavno napunio 28 godina, dolazim iz Dalmacije, iz grada Ploče, živim u Zagrebu zadnjih 4-5 godina, bavim se bodybuildingom od 2011. godine. Trenutno, zadnjih, evo ga, par godina sam više fitness i bodybuilding trener negoli natjecatelj. Znači, natjecao sam se 2017. do 2020. u IBB-u, prije toga sam bio 2014. u Muscleman-u. I onda sam upisao fakultet nakon 2014. i uzeo sam neku pauzu od te priče jer prioriteti su bili da završim fakultet u što je više moguće, što više mogućem kratkom roku, Da. jer ne volim zapostavljati nešto što je u životu i važnije od sporta, a to je u tom slučaju bilo obrazovanje, kako bi se kasnije mogao posvetiti onome što volim. Bavim se znači trenutno vođenjem ljudi, natjecatelja i rekreativaca. Evo, napomenuo bi, ti si iz Novog Sada, rekao si, tu sam radio sa par dečki koji su postigli odlične rezultate, bila je to jedna jako lijepa priča i moram reći da sam ponosan što sam imao priliku raditi s toliko reprezentativaca iz Srbije. Da. I rekao bi sa čak i više nego sa reprezentativcima iz Hrvatske. I to mi je čast i zadovoljstvo, jer živimo u takvim vremenima da se nažalost stvaraju neke pogrešne slike preko politike, a sport je tu da to preskačemo i da budemo Da. bolji. Da. Mislim, meni to bez veze, ta politika i sve to umešanost, ono, sport je baš tu zbog toga da sjedini ljude, nebitno odakle su i čime se bave, baš zbog toga. Mislim, barem ja to Apsolutno. tako mislim, znaš. Da Tako da. širimo nova poznanstva, nove vidike, Pa da, pa stvaramo deli, jednostavno nova da delimo prijateljstva. istu strast, istu ljubav, znaš. Točno, Da, to. e baš to. Što se mene tiče, možemo sad početi, evo, s prvim pitanjem. Šta je sad tebi potrebno biti dobar takmičar i trener u bodybuildingu? Ićemo jedno po jedno. Ajde, može. Znači, da takmičar ili natjecatelj je jako važno biti realan. Biti realan prema sebi, zato što ljudi koji se danas odluče natjecati obično imaju pogrešnu sliku. Vide završni proizvod nekih ljudi koji su dugo godina u tome i koji su ostvarili neke rezultate na pozornicama i onda bi oni bi to. I onda nemaju realna očekivanja. Ne daju si vremena da postignu nekakvu razinu da zadovolje ta očekivanja. Tipa, krenu biti ozbiljni u tome niti godinu dana, zatim na prvom nastupu očekuju sve najviše, ne ostvare to, budu razočarani, onda je kriv sport. Znači, jako je važno biti realan prema sebi i jako je važno biti dugoročno discipliniran. Da. Bodybuilding je način života i on zahtjeva da ti imaš lifestyle, znači način života koji je tebi podnorman.
Jer ako ti bivaš bodybuilder samo ono kad ti se čefne, što se kaže laički, to nije održivo. Ili neki ljudi to sebi mogu čak dozvoliti, genetika im recimo dozvoljava, ali to je mali postotak ljudi. Tako da, znači, disciplina dugoročno, biti realan prema sebi, postaviti jasne ciljeve i imati dobru vodilju. Mi učimo na svojim greškama i uvijek će grešaka biti, takav je sport. Baš sam čitao jedan dobar post sinoć gdje kaže čovjek, ja radim sa XY, znači da sad ne imenujem, toliko i toliko godina. Mi nismo imali dobre rezultate u početku i ta osoba me mogla ono ukloniti, naći drugog trenera. Jako je važno naći trenera kojem ćeš vjerovati i koji će tebi vjerovati da zajedno gradite dobru priču. Da. Jer bodybuilding nije sport gdje ti ovisiš samo o sebi, već ovisiš o sucima. I neće uvijek biti, ako si se trudio najviše od drugih u line-upu protiv kojih se natječeš, to ne znači nužno da si najbolji ili da ćeš pobijediti. A onda ljudi osjećaju potrebu za nagradom kroz medalju ili neke druge stvari, i ako to ne ostvare, a znaju da su jako puno uložili, bivaju razočarani. Znači, kažem opet, treba dobar trener koji će pogriti tu stranu, pripremiti čovjeka, natjecatelja, natjecateljicu, na sve moguće scenarije, kroz pripreme, razgovarati s njima, biti realan, biti iskren. To znači biti dobar natjecatelj, znači stali smo kod vodilje. Ako si ne možete priuštiti trenera ili trenericu, jako je važno educirati se i ne biti, kako se kaže, close-minded. Znači, treba biti open-minded i treba pripaziti koje informacije selektirate od onih koji ste prikupili. Znači, neće svaka biti da se uzme zdravo za gotovo, jer na internetu ima jako puno informacija raznih. Treba biti oprezan. Kažem, treba te si dati vrijeme i biti open-minded. Dok ste god vi širokih vidika, vi ste spremni na učenje. Da. Ja kažem, ja mogu od svakog naučiti nešto. I od najvećeg početnika mogu taj dan nešto naučiti. Ovo sad malo, ne znam koju bi riječ upotrijebio, čudno zvuči, ali bez obzira na moj nivo znanja, koji je u odnosu na nekog tamo još uspješnijeg možda mal, ali u odnosu na nekog početnika jako velik ili nebitno, ozbiljnog natjecatelja, ali ti od svakog možeš naučiti. Znači, za biti dobar trener također treba biti širokih vidika. Ne misliti da sve znaš i biti spreman usvojiti i priznati da si usvojio neku informaciju. Ja kažem, učio sam od prijatelja s kojima sam počeo u teretanu. I dan danas neke stvari koje sam tad od njih naučio stoje, piju vode, što se kaže, i znači. Ja moram biti realan i priznat, učio sam od ljudi koji su bili nitko i ništa u tom sportu. Isto tako učim od najboljih ljudi u tom sportu. Tako da trener mora biti spreman na kritike, učiti iz njih, ali ne uzimati k srcu primjerice. Znači, da skratim, svaka konstruktivna kritika mora biti upijena i ne biti jedan od onih zadrtih koji ima samo svoju teoriju i ne želi prihvatiti nikom drugom. Također, dobar trener moraš biti pedagog u jednu ruku, iako neki kažu trener mora samo klijenta usmjeriti, on ne treba postavljati puno pitanja. Mi nismo na toj razini gdje radiš sa Mr. Olimpijom i to ide, znaš ono, znaš s kim radiš. Ti radiš ovdje s ljudima iz raznih sfera života, raznih profila ljudi, raznih karaktera, i ti moraš biti spreman adaptirati se svakom od njih. Jer će biti neodrživo ako nisi. Znači, jako je važno biti pedagoški osješten i imati razumijevanja. Isto tako, klijenti isto moraju imati razumijevanja, jer trener također treba feedback, treba, kako se to kaže,
razumijevanje od druge strane, jer onda je lakši posao. Da, da, da. I što još mogu istaknuti? Dobar trener mora biti elokventan u komunikaciji. Mm-hmm. To je jako važno. Da. Bez obzira što možda ta druga strana nekad biva slabijeg razumijevanja i ti njoj možeš ili njemu možeš napisati najlaički moguće u dvije riječi i dobro je, ali trener, dobar trener sa svakim mora biti well spoken, elokventan i jasan u onome što prenosi. Da. Jer se često dogode situacije kod nekih ljudi da trener kaže nešto, a druga strana to razumije na svoj način jer je nedovoljno jasno i onda ako trener to ne otkrije, ta strana radi krivo, pogrešno cijelo vrijeme. I onda se treneru, sine, nešto nije kako sam zamislio. Što radiš u zadnje vrijeme, što je bilo? A radim to, to, to. Pa rekao sam ti ovo. I onda ispadne da ta osoba nije to razumjela. Nesporazumi u međuljudskim odnosima se često događaju. Zato kažem, trener mora biti well spoken. Da. Znači mora obostrana komunikacija jednostavno da trener nema ego da ono da nije u tripu da sve zna, mora da ono spusti loptu i isto tako i takmičar mora da bude otvoren za komunikaciju i jednostavno da sluša od nadređenog, da tako kažem. Složio bi se i da. Ovo što si rekao za ego, jer ti imaš klijenata koji on te plati, ti radiš s njim, on je tvoj projekt ili ona i ti želiš njemu sve najbolje. Ali taj klijent se u određenom trenutku pri konstruktivnim kritikama okrene ponašati kao da si mu ti neprijatelj, kao da ga vrijeđaš ili nešto. Zapravo da. Mu želiš najbolje i ukazuješ mu na nešto što je loše i onda on, ne znam, zbog dijete, zbog ovog, zbog onog, ima problema na poslu. Da shvati konstruktivnu kritiku kao da ga kritiziraš na negativan način. Ima i toga. Da. Eto, viš to nisam to znao. Ali raznih karaktera klijenata. Što se tiče posing coachinga, tu treba biti još vještiji, zato što ti, pogotovo ako se radi online, ti moraš biti sposoban potaknuti nekog na razmišljanje, da on sam razumije što treba. Ti njemu ne možeš reći, ej, ajde stavi biceps ovako, malo ga okreni. Moraš doprijeti do njega. Često puta ti moraš objasniti čovjeku ili osobi kao malom djetetu da razumije. Znači, ne smiješ biti, što si ti rekao, ono, striktan, pa ako je razumio ili razumila, koga šiša. Moraš crtat nekad. Da. Tako da posing coaching stvarno zahtjeva da se znaš izraziti, da te čovjek razumije, radi se o motoričkim sposobnostima druge osobe. A znamo svi da motoričke sposobnosti nisu kod svakog iste. Netko da. Ne zna jednostavno stisnuti ta leđa i tebi treba vremena da ti dopreš do njega, da on dođe do toga da shvati što taj mišić treba učiniti. Mm-hmm. I onda kažu ljudi, koliko će mi trebati sati pozinga s tobom? I onda ja kažem, ovisi o nekoliko faktora. Ja ti ne mogu dati univerzalan odgovor, 2, 3, 5, 10, već ovisi o tvojoj startnoj poziciji, koliko si do sad pozirao, kakva je tvoja, kažem, motorička sposobnost, kondicija, mobilnost je jako važna stvar. Da. Tako da, taj odgovor želim dati u ovom podcastu i želim ovo spomenuti jer dobijam često upite od potencijalnih klijenata koliko će mi trebati. Ovisi o tvojoj početnoj točki. Isto kao za trenerstvo, za pripreme, za natjecanje, kaže koliko će mi trebati. Većini treba puno više nego što misle. Zato što odnos s trenerom ne smije biti kraći od 3 mjeseca. I 3 mjeseca je malo, ali to je neki deadline. Ti moraš raditi s osobom da upoznaš njeno tijelo ili njegovo tijelo i da otvorite neki odnos, jer natjecanje je jako ozbiljna stvar. Nije to, ej, dam ti makrose, ti šibaj po tome i šta bude, bude. Da. A da li misliš da je važno imati posing coacha? Ovako. Događalo se da brutalno spremljena tijela na pozornici gube i bivaju poraženi od osobe koja nije baš toliko brutalno spremljena, ali se bolje pokaže. Jer
recimo ovako, imaš back double biceps. Dobro. Imaš brutalna leđa. I imaš brutalne noge. Brutalne ruke. Ti ako nisi okrenuo dovoljno ruku da se taj biceps peak vidi, ako ti ostane naprijed zbog mobilnosti, ako nisi kontrahirao ložu i da se pojave crte, ti ložu nisi pokazao, sudac ne zna da ima. On vidi da je tu neko meso i da ono visi, ali nije u kontrakciji. Ti imaš te latissimuse koje rijetki znaju u prazno, bez ičega kontrahirat, znači bez utega, bez lat mašine. I onda on ima brutalna leđa, ne razdvoji lopatice, skupi trapeze, ne stisne latissimuse i ne pokaže se baš najbolje. A on, jadan ili jadna, ne zna doći do toga jer nije osviješten ili osviješten. Moram govoriti o muškom i ženskom rodu, živimo u takvim vremenima, da ću se naljutiti, samo govorim o muškom. malo se šalim, ali nažalost istina. I uglavnom pozing kouča, pogotovo ako ideš na neko natjecanje koje ti znači i u koje si uložio jako puno, pozing coach je, ti se možeš spremiti sam. I ako nisi genetski nadaren za taj pozing i ne baviš se s tim, to većina i nije na toj razini da se mogu sami spremiti, što se pozinga tiče, da to bude cakum pakum, tebi treba pozing coach. Da ne bude da sad ja reklamiram tu sebe i svoje usluge, ali to je tako. Jednostavno ti pokazuješ ono što si radio 12, 13, 14, 15 tjedana. I ako ti nisi to dobro pokazao, džaba što dobro treniraš, džaba što dobro jedeš, džaba što si nabio jako puno mišića i izgubio masnih natlaga, ali ako ti to ne pokazuješ kako treba, ja govorim sad za osnovne poze u usporednoj rundi, ne za slobodni pozing, da me neko ne bi shvatio jer pomisli, aha, Filip, slobodni pozing, ljepota, ovo, ne. Znači, mandatory poses, usporedne runde, ti ako se ne boksaš dobro s ostalima ili ako nemaš kondicije za pozing, ti gubiš. Danas su sistemi natjecanja takvi da ti imaš jako puno kategorija u jako malo dana. Primjerice, europsko ili svjetsko prvenstvo, kad je europsko je uvijek sve skupa, zadnjih godina svjetsko su sad počeli opet cjepkat, ali imaš u 3 ili 4 dana bikini, games, classic, classic physique, bodybuilding, fit games, fit pairs, mixed pairs, 1000 kategorija i ti moraš ispoštovati taj cijeli program koji inače završi u ponoć, 1-2 ujutro, mislim po noći, i suci imaju pressing da to sve mora ići brzo. Jer neće stići. I ti kad dobiješ veliku kategoriju sa jako puno ljudi, suci ti ovako gledaju, zapišu. I on kad spusti glavu i kad je digne, ti ako nisi držao pozu, on te ne primijeti, nema vremena on ocjenjivati, ovaj je bolji sprijeda, ovaj je bolji. Vrhunski suci i mogu, jer imaju staža i iskustva, ali većina sudaca, ma svaki čovjek treba vremena da te izanalizira, pogotovo ako je egal. Znači ono, ti ispadneš iz finala ovako, a možeš ući u finale i pokazati se u finalu kao najbolji, recimo. Ako je puno ljudi, mislim polufinale, gdje se smanji još broj natjecatelja. I onda ako ti u pozimu nisi dobar, nemaš kondicije, dišeš na bini, savijaš se, tražiš zraka, imaš grčeve. Znači, grčevi često dolaze ljudima, kažu fali elektrolite, fali tekućine ili nešto. Često puta je to da mišice lakše grči pri dehidraciji, to je, ili pri disbalansu elektrolita, to je normalno. Ali mišić koji nije navikao na neku radnju, ti sad kreneš raditi, ne znam, nešto što nisi dugo radio, neki sport. I imat ćeš grčeve ako to potraje, mišić nije navikao na tu vrstu rada. Isto tako u pozingu, ako ti nisi pozirao kroz pripreme, tebi se krenu grčiti mišići na bini jer se ti trudiš toliko stiskat da se pokažeš, a često puta jači stisak ne znači bolje vidljiv mišić. Zato je pozing jako važan u svakoj kategoriji. Da. Znači, ako si me razumio. Sad za primjer, kad je puno ljudi, ti znači sudac spusti, digne glavu za papir, napiše i onda spusti glavu i digne, ti ako ne držiš pozu, on te nije vidio, on ide dalje. Ide dalje, traži ko će mi ići dalje,
ko prolazi u polufinale ili finale, ti ako se nisi dobro pokazao, prođe vlak, on te šalje iz bine. Nije toliko prije, imaš samo klasik bodybuilding svjetsko prvenstvo i pa ajde te posloži na stage i onda te još vrti par puta da te vidi, aha, pa hoćemo ovoga, hoćemo. To je super stvar, tako je prije bilo. Ali sad su vremena drugačija, način održavanja natjecanja je drugačiji, to mi je malo nezahvalno prema natjecateljima. Da, razumijem. Jer oni nemaju vremena biti dovoljno dugo na bini da pokažu ono što su radili, zato što organizator odlučio uzeti više para na tom natjecanju na bijući više kategorija, koji će zahtijevati više natjecatelja, više kotizacija, više para. Tu natjecatelji pate i sa mnom će se složiti svaki sudac u IVB-u s ovim što sam rekao, to sam uvjeren. Da, a ja sam negdje pročitao da čak i iz, zavisi upam da li si otišao u finale do svoje prvo mjesto, kakav imaš ten, kakva ti je kosa, kakva ti je, doprostiš, kako su ti gaći i ten, i da li imaš dobar osmijeh, da li imaš dobre zube, čak to sam negdje isto pročito, što je po meni pukalno ono malo preterivanje. Ne znam da li bi se sad složio. Tako, kad čovjek sluša to što si rekao, je preterivanje, ali to ne znači da oni nužno ocjenjuju zube, kosu, da oni ocjenjuju nužno ten, znači boju, gaće, nego jednostavno ti sa, ako imaš to sve i ako dobro izgledaš, tebi je to bonus. U smislu, upravo ovo što sam rekao, ti ćeš se isticati. Stvar, bodybuilding je iluzija. Ti ako se ističeš na bilo koji način, super je stvar. Što te sudac duže promatra na pozitivan način, tebi je bolje. Upadaš mu u oči. Ja sam se uhvatio 2019. sa ekipom da gledamo klasik fizik. Prvo tu kategoriju, zatim apsolutnu, gdje je dečko koji je bio tako lijepo obojan, imao je savršenu boju. Malo frizurica, neka plave kose, hoću ti reći, ističe se na taj način, a možda nije nužno za prvo mjesto ili apsolutnu, ali osvojio i niko se neće buniti. On je stvarno ostavio impression, što se kaže. Došao je u apsolutnu i pobjedio je ovog Jurija koji je bio kasnije svjetski apsolutni, samo par mjeseci nakon. Zato što je plijenio pozornost. On je bio spreman dovoljno, imao mišića dovoljno. Jurije, kad ga gledaš i analiziraš, bolji nego taj iz Lihtenštajna koji je plijenio pozornost, lijepo pozirao, imao lijepu boju, lijepo. Što ti kažeš osmijeh, ovo ono, a nije stvar da će sudac nužno ocjenjivati osmijeh, boju i to, nego jednostavno mu više upada u oči i to ti je ono subjektivnost gdje ti imaš sudca koji je danas ustao na lijevu nogu ili sutkinju i možda ne ide prema nekim kriterijama, nego jednostavno evo mi se sviđa, zato meni se to dogodilo, meni dođe, ne smijem sad imenovati, iz jedne druge države, ženska, nakon svjetskog prvenstva nosi ovako papire i kaže ja sam završio četvrti. Je li to nakon svjetskog? Ja sam te stavila na prvo mjesto. I ja govorim kako na prvo mjesto, ja četvrti došao. Ja znam, kaže, zašto su te stavili na četvrto mjesto. Bile su ti zalivenije malo noge nego ostalima. Uvijek imam s tim problema. Kad pogodim, one su full, ali hoću reći, kaže, zalevenije su ti bile noge, oni su te malo deplasirali, svjetsko je prvenstvo, trebaš biti svugdje ravnomjerno izrezan u formi. A ja sam te stavila na prvo mjesto i želim ti to reći da te motiviram zato što mi plijeniš pažnju, kaže, imaš estetiku, ti si klasik fizik, imaš i lice i ovo i ono i tamo i vamo, ja sam se njoj svidio kao takav. Kaže, kompletno sve teče, ništa ne fali da ti se može zamjeriti, ali ti je falila samo ta forma da ti odskočiš. Forma u nogama. Baš su bile zalivene. I sad ja sam tu zaključio, ok, šta da se dogodilo da je više takvih sudaca bilo koji na taj način su razmišljali, ja bi bio nagrađen malo bolje. Četvrto mjesto na svjetskom prvenstvu, još dok sam skoro praktički junior, je velika stvar. Da me netko krivo ne shvati, ali bivat nagrađen je ono kad si u medalji, dobio si nagradu za svoj rad. I onda sam razmišljao, drugi suci su išli po kriterijima, ona je išla po tom nekom osjećaju,
upadanja u oči. I to ti hoću reći, postoje kriteriji i po kriterijima se suci moraju voditi, ali postoji i ta slobodna procjena svake individue, gdje glavni sudac koji postavlja te standarde i drži seminare na kojima objašnjava kako se sudi, kaže: nitko vam neće zamjeriti ako vi stavite treće plasiranog na prvo mjesto, drugo plasiranog na prvo mjesto ili treće i obrnuto, samo da nije šesto plasirani na prvom mjestu, te takve oscilacije ne mogu, ne smiju se dogoditi. Ali tih par mjesta gore dole, ako se dogodi, kaže on, zato postoji 7 do 9 sudaca u panelu, jer svak ima svoju neku predodžbu tih natjecatelja. I to je razlog zašto postoji toliko ovih sudaca. I onda postoji algoritam po kojem se ti ovi, kako se zove, bodovi zbrajaju, oduzimaju i finalni skor se dobija. Da. I teško je tu raditi namještanje na tako veliki natjecanje. Ako neko tog zanima, sad ne želim odlaziti, mogu pričati o tome satima, pa ću ti onaj prepustiti riječ, jer su ovo teme o kojima bi jako puno mogao pričati. Izvini što sam previše uzeo. Tamo posao, ovaj. Da li ti misliš da je bodybuilding umjetnost? U neku ruku. U neku ruku definitivno, u nekom segmentu. Umjetnost je bodybuilding u suštini i srž bodybuildinga od kad je počeo je umjetnost. Na način da te ljudima pokazuješ ljepotu ljudskog tijela. Taj dio je umjetnost definitivno i to niko ne može osporiti. Znači, Michelangelo, da sad ne pričamo o grčkim i rimskim kipovima i divljanju ljudskom, ljepotama ljudskog tijela, taj dio je definitivno umjetnost. Kad Arnold pozira na onom kolu što se okreće u onom teatru i radi posing, to je umjetnost. A sav ovaj dio oko toga je način života. Tako da ako bi u dvije rečenice, u dvije fraze mogao opisati bodybuilding, to je znači u natjecateljskom smislu, jer oni poziraju, dobro, ok, modeli poziraju, ali način života plus umjetnost. Znači, način života je sve ovo oko prezentiranja tijela, a umjetnost je prezentiranje tijela. Da li ti misliš da je klasik fizik ima utjecaj na cijeli bodybuilding? Klasik fizik ima utjecaj na cijeli bodybuilding zato što postavlja standarde. Spomenuo si u prvom navratu pitanja taj posing i nametanje tih stvari kao što je vakuum. Nakon pojave klasik fizika počeli su bodybuilderi više paziti na taj centralni dio tijela. Neki su počeli raditi vakume, neki su stvarno pripazili da im ti gut stomaci ne ispadaju. I open bodybuilding je dao pažnju na posing dosta više od kad je klasik fizik uzeo zamaha, od kad Logan Franklin, Rav Diesel i ostala ekipa pljene pažnju zbog pozinga, samim tim su drugi postali motivirani, cijeli sport je, ajmo reći, benefitirao od pojave klasik fizika. Možda nam pričaš ti kao takmičar, koji su tebi dostignuća, da li planiraš još da se takmičiš i ako si prestao se takmičiš, zbog čega si prestao? Prvo pitanje je bilo koja su moja dostignuća. Da, dostignuća. A drugo, da li još planiraš da se takmičiš i zašto si prestao ako jesi? Da, ok. Moja dostignuća su u IBB-u sad, muscle mani sam svoje balkansko-europsko, u IBB-u sam osvajao državnu više navrata. Pepa Grand Prix, ovo mi je najdraži s Pepe, ovaj ovdje. Kad sam osvojio Mass Physique u konkurenciji od 28-32, ne sjećam se više ljudi, a u isto vrijeme sam, znači, skidao Mass Physique hlačice, oblačio Classic Physique hlačice i nastupao kategorije za kategorijom, tu sam osvojio srebro. I zašto sad spominjem to natjecanje, jer je to nešto nesvakidašnje i ostalo mi u sjećanju kao lijepa uspomena, jer sam na bini bio sa Markom Barićem, europskim prvakom u bodybuildingu, i Andrej Mandićem, svjetskim prvakom u bodybuildingu, ne u klasik fiziku. I bio sam drugi, prvi do finala, drugi u finalu, ne možeš osvojiti dvije kategorije
koje su apsolutno i potpuno različite, taj dan sam baš bio u formi. To isto dostignuće bi izdvojio, a sad da ne trošim vrijeme podcasta, tu ima sve stvarno, da sad ne prolazim, izdvojio bi ovaj ovdje lijepi kipić, Mr. Golden Era. Arnold? Nije. Nije? Mr. Golden Era 2019. na Nick's Drinking Party. Ali dobro, da sad ne pričamo o svojim dostignućima, ja sam htio istaknuti Pepu kao nešto neobično. Ovo ostalo mi se ne da. Ko zna... Ima ih i previše. A dobro, da ne ispadne tako. Ko prati zna da sad da se ne troši vrijeme pričajući o mojim dostignućima u natjecateljskom sportu. Mislim, na Instagram profilu su istaknuta neka, tako da. Idemo dalje. Planiram mi se opet natjecati da... To su borbe koje vodim svaki dan. Zašto sam se prestao natjecati? Ponajviše je to razlog politike u sportu u Republici Hrvatskoj, koja je naštetila mnogim drugim sportašima, čak i najuspješnijim ikad, a kamoli ne, još i meni i nekima tu, koji imamo rezultate, ali ne, recimo kao wellness, apsolutna svjetska prvakinja i europska i tako. Znači, politika sporta, borba te strane protiv naše, sad oni stvaraju te strane i sad mi smo ostali u sud. To ti ja moram reći ovako. Imaš Zvezdu i Partizan i sad, ne znam, predsjednik Saveza je ljubitelj Partizana i on ove iz Zvezde Kajla, i ako ne žele doći u Partizan, oni neće biti, ne znam, izabrani u reprezentaciju ili nešto slično tome. Da. A Zvezda, legalan klub, normalno funkcionira. Zašto bi neko kom je dobro u Zvezdi išao u Partizan? Zato što, eto, nekom se tamo čepnulo, ne voli Zvezdu, pa ajde sad idite dobri igrač u Partizan. Naš. Da. To ti je neku foru. Malo sad glupo usporediti bodybuilding s tim, ali moram dati neku... Da, neki primjer, da. Primjer. To je razlog većinski. Ali opet izvukao sam iz toga maksimum. Posvetio sam se tom trenerstvu, razvijao sam se kao trener, kao osoba koja se ne natiče, jer ti je percepcija svijeta skroz drugačija kad nisi u toj priči. Da. Sad već neko vrijeme sam potpuni rekreativac u smislu nekih stvari. Treniram ozbiljno, mislim, iskustvo je tu. Jedem bilderski, ali se ne opterećujem brojkama i sasvim pristojno izgledam, a kad se odlučim natjecati 100%, onda ide, stavljam iz, ne znam, treće u četvrtu, petu, šestu brzinu. A ja bi te još ovako pitao, da li ti misliš da, pošto znam da sudije imaju puno posla tokom takmičenja, da li misliš da oni mogu da pogreše i da li ponekad njihova odluka bila nepravedna, da su trebali nekom drugom da dodele prvo, drugo, treće mjesto? Kao što rekoh, na natjecanjima, pogotovo velikim, bude jako puno sudaca. I kako bi se otklonile greške, kojih uvijek ima, jer to je ljudski faktor, greške su, ajmo reći, pod normalno, kad su pitanju ljudi i slobodne ljudske procjene, pogotovo u nečem kao što je bodybuilding i ocjena ljudskog tijela. Kažem, puno sudaca i sad oni koji jako puno griješe bivaju otklonjeni zbog sistema bodovanja. Ti jako odskačeš jako puno. I ajmo reći ovako, ti sad dođeš kao sudac iz Srbije na svjetsko prvenstvo, imaš svog natjecatelja na bini, i ti mu jedini daš prvo mjesto. Svi ostali mu drugi daju šesto mjesto. Jer zaslužuje, recimo, šesto mjesto. Tvoja ocjena se otklanja zato što se previše odudara od drugih. Obično se dvije najlošije i dvije najbolje ocjene odklanja. Aha, viš, nisam znao kao sistem bodovanja. Postoji sistem. A da li ima grešaka i unatoč tome zna biti, ali to su ti greške za jedno ili dva mjesta, što sam objasnio, zbog subjektivnosti sudaca, da. Ili zbog, na primjer, političkog aspekta, gdje ti imaš, recimo,
kako bi sad dao za primjer. Ne mogu dati Srbiju i Hrvatsku jer to ne znam, ali Sovjeti recimo, oni se nagrađuju međusobno. Da. U smislu imaš nekog ko je potencijal za prvo mjesto i uz panelu imaš države koje su prijateljske sa tim koje na Bini, recimo Litva. Za njega će Ukrajinac, za njega će Bjelorus ili slično. Sad dajem primjer, eto jer su mi oni prvi pali na pamet. Ali će ga oni nagraditi jer ovaj iz Gvatemale im je ono, Gvatemala, mislim, di ću ga. Isto kao na Eurosongu, znaš ono, trebaš susjeda podržati. I da. Onda ti prije natjecanja uvijek mi gledamo ko ti je u panelu, koje su države. I onda gledaš s kim si dobar, tko te zna, ko, znaš ono. Tu ti je, svugdje je politika. Isto u nogometu, ista stvar. Uvijek gledaš, ono, evo gledam rukometno prvenstvo i sad, evo, da Hrvatska igra protiv Ekvadora i da je sudac iz Srbije. Je li logično da će sudac iz Srbije, mislim, trebalo bi, ako se zdrave pameti, da naginje Hrvatima, tako? Da. Je li tako? Ali da, da. Ako je sudac iz susjedne zemlje Ekvadora, ipak postoji mogućnost da će naginjati više njima. Da, jasno. E, to su te neke stvari koje, ono, mogu biti. Da, priča nam pripreme za bodybuilding takmičenje. Znam da to iziskuje puno prepreka, puno financije, puno žrtvovanja. Ovaj, kako da mi to sve uredimo na najbezbolniji mogući način? Da, stvari percepcije. Percepcija gdje ti je to muka, gdje znaš da će biti jako puno odricanja, financija, ulaganja i slično. Takva percepcija nije nužno najbolja i neće ti koristiti, jer ti moraš uvijek imati na umu da to radiš svojom voljom, da si ti sam sebi postavio cilj i mora taj cilj biti jasan za koga to radiš, zbog koga, i kad ti bude teško da se žališ samom sebi ako već moraš, a ne drugima, jer ti si to birao i nije ti kriv nitko ako ti je sad, na primjer, težak dan, a ti nemaš energije da ga ili da ju razumiješ, nego si sam kriv i moraš živjeti s tim. Sam si kriv što si odabrao natjecat se i pripremat se. I moraš ići percepcijom da je to tvoja odluka i da to tebe ispunjava. Jer ako te ispunjava, onda nije teško. Zato kažem, vraćam se na ono prvo pitanje, ako se ne varam. Zašto to radiš? Moraš biti dosljedan duže vremena, mora to biti tvoj način života i onda samo natjecanje i pripreme koje će biti teške u određenim periodima, koje će iziskivati financije i sve, neće ti tako teško padat kao kad bi to radio iz pogrešnih razloga. Ja mislim da je to najbolji mogući odgovor, jednostavno percepcija samog sebe i cijele te priče. Da. Ako si ti odlučio biti bodybuilder, natjecatelj, nema druže, a sad sam mogao s prijateljima ići na pivu, izlaziti vanka, sad sam mogao te novce uložiti u nešto drugo. Ne, kad si donio odluku, to je odluka tebe kao odrasle osobe koja odgovara za svoje odluke i mora se nositi s tim. Znači, ako si ti krenuo u tom smjeru sam, sa svojom željom, neka tako i ostane i nemoj biti kasnije ljut ako ne budeš prvi ili nešto, a ja sam mogao te novce uložiti negdje drugo, mogao sam sad žderati sa ovim, sa onim. Obično takvi ljudi puknu u pripremama ili žderu, skrivečki, pucaju i ne izdrže uopće 2-3 sezone u vrh glave. Da, eto viš što nisam znao. Ovaj, a kako, na primjer, pošto podrška isto to važna, samo po sebi, jer ti bez podrške oko ljudi oko sebe nećeš puno dogurati. Ovaj, a kako, na primjer, da drugi ljudi koji nisu u tome, na primjer majka, otac, brat, da i oni tu budu u tom nekom putovanju, taj, u to nekoj journey, kako to sada da njima objasnimo da je to tvoj cilj zapravo? Pa to ti je isto ono što sam govorio, koliko su oni open minded ili koliko da. Su zadržani. Imaš različitih tipova roditelja, imaš roditelje koji su odrasli u drugačijim okruženjima gdje njima nije normalno da se ti skidaš u gaće ili cura u bikini i pozira. Imaš roditelje koji su malo moderni, koji to razumiju i pustite da radiš ono što voliš. Evo, na primjer, ja bih izdvojio tu
iz tvog sugrađanina iz Novog Sada, Damjana Radovanovića, koji ima situaciju gdje je, ne znam je li on uopće punoljetan bio kad je išao nastupat prvi put, sve sam zaboravio, ali nebitno. Mislim, mlad dečko, puna podrška roditelja, otac koji to razumije, majka koja to razumije. Znači, on je imao, ajmo reći, idealne uvjete i moju pomoć od mojih kolega iz Srbije, od mene za posing, od roditelja, i on je imao okruženje što se to tiče idealno. A da, opet drugu stranu imam klijenticu koja mora skrivat sve od svojih roditelja dok ono dođe u fazu da se vidi da je u formi, da se usukalo lice, i onda je majka tlači, šta to opet radiš ovo ono. I to su stvari koje ti puno otežavaju. Što kažeš, podrška okoline oko tebe je jako važna. Pogotovo kad si na dijeti, kad krene mozak malo drugačije raditi, ajmo reći korist obrane tijela, jer ti štediš energiju za trening, štediš energiju za sebi, važne stvari, nemaš potrebe, želje, energije za raspravu s drugim ljudima, zašto ti nešto radiš. Zato se mnogi bilderi izoliraju, ako mogu, da ih niko ne pita pitanja koja su nepotrebna, da ih niko ne kvoca, nego da izdrže to što rade i da se fokusiraju na to. U bodybuildingu i pogotovo u pripremama taj fokus je jako važan. Znači, podrška okoline je velik faktor. Zato ja se trudim svojim klijenticama, da se spremaju i klijentima, biti trener koji će im biti, možda to i nepotrebno biva, ali koji će im biti olakšica. Niti u jednom trenutku otežavajuća karika. Da. I evo, ja bih dao još jedno pitanje samo, pa bi tu završili. Pošto današnji bodybuilding je po meni prevelika ta neka žrtva i preveliko zloupotreba hemije. A da ti to misliš da je to sada potrebno uopšte? U kojem smislu? Po u smislu za neki dobar plasman ili generalno dobro izgleda. Pošto previše ljudi sad to zloupotrebljava. Sada, mislim, znam da je to sredstvo opravdano ciljem, ako si im razumeo. Da ti kažem odmah, ne postoji opravdan razlog korištenja nedozvoljenih sredstava na svoju ruku. Niti jedan razlog koji nije medicinski, gdje ti doktor zbog tvoje bolesti ili nekog nedostatka pripiše lijek, nije opravdan razlog. Kogod kaže drugačije, bi trebao posjetiti psihologa. Znači, ja razumijem, sad će reći primjer, je, ali si Mr. Olympia, genetičar, ovo, daj se vrati u realnost. Je li on stvarno ima opravdan cilj da tamo bude jedini na svijetu? Znači, pazi, za tog jedinog na svijetu, to je jedan na svijetu. Znaš, kako tu ima ljudi koji neće se približiti natjecanju, koji neće ni doći do nekog izgleda da ljudi uopće kažu da uzimaju nešto nego ne liče ni na što, a zloporabe, što ti kažeš. E zato sad ajmo malo, moramo omekšati. Ne postoji opravdan razlog sem medicinskog, da se razumijemo, i to je amen. Ali kad smo već došli u neki biznis gdje će glumac za određenu ulogu za koju će dobiti jako puno novca prisegnuti tome, to je već, ajmo reći, uporaba, ako se radi smisleno. Vrhunski sportaš, sad ja ću reći, ne govorim za sebe, ne govorim za svoje kolege, ne govorim za ljude koji se natječu na doping testiranim natjecanjima, nego govorim globalno ovako, Mr. Olympiju, gdje se više manje zna da je to, da se podrazumijeva. Znači, to je onda uporaba i oni to rade na svoju odgovornost, svjesno za rad tog nekog višeg cilja. Sve ovo drugo, rekreativci i neki sportaši koji nisu na toj razini i kojima ne treba dostići takvu razinu, nije opravdano, niti će ikad biti. Ja znam da će sad ovaj komentar izazvati negativnih komentara, ali morate me razumjeti, mislim, kogod priča pozitivno, javno o tim stvarima, i taj isto snosi odgovornost, jer puno je tu neinformiranih ljudi koji imaju pogrešne percepcije toga svega, i ako prisegnu tome zato što je neko rekao olako nešto o tome,
moguće je da će to biti zloporaba i da će im naštetiti. Da. Zato želim da se to uzima zdravo za gotovo, takve teme, i treba biti jako oprezan kad se o njima priča, i mislim da to treba biti sve skupa još strože, ne za bodybuilding, nego za rekreativni svijet, jer stvarno svega ima i ljudi svašta rade. Ne samo dečki, nego i cure koje nisu kročile u teretanu, ali im je neki tamo trener kojeg poznaju, ona bi htjela smršaviti, dao neku, sad neću govoriti koju substancu za mršavljenje, i sad ona je to uzela, mislim, je li to opravdano, kužiš? Da. Tako da to su skliske teme u kojima jako treba biti oprezan, pogotovo ako si influencer, znači influence, utječeš na ljudu. Evo, ja ću sjetiti sad primjera jednog, imaš poznatog youtubera u Srbiji, znaš već koji je najpoznatiji što se teretane tiče, i on je snimio par videa o tome, i kako, ono, to ti nije ništa, uzmeš za zaštitu, ovo nije, znaš koliko klinaca je nakon toga otišlo u tom smjeru. Da. Da ti ne spominjem, jako puno ljudi, zato što je on olako pričao, bez iti malo opreza. Da. Pa ajde, neš ti, ta substanca, ti je već kao muškarac imaš u sebi, ako imaš malo više, nikakav problem, malo ovo, da, sve to stoji. Ali moraš bar 10 rečenica oko toga spomenuti zašto to ne valja, ovo ono, tamo vamo, rizici, odgovornost, jer će puno mladih to uzeti kao suplement, misleći da je to kao popit BCA, nesvaćajući, da stavljaju neku egzogenu tvar u svoje tijelo pa remeti apsolutno cijeli njihov biološki sistem. Da. Ja bi s ovim pitanjem završio današnji podcast. Hvala ti, Filip, što si izdvojio vreme za nas, što si bio u današnjem podcastu. Možete nas zapratiti na TikTok i Instagramu, predložiti nove goste. Do sljedećeg podcasta, vidimo se, prijatno.